Pokazat ću vam nevjerojatnu tehniku razvlačenja tijesta sa kojom će spremanje bureka i pita postati jednostavnije nego ikada prije. Staviti ću u posudu 260 g prosjenog brašna tip 450 u koje ću dodati pola žličice soli te ih promiješati kako bi sol ravnomjerno rasporedili u smjesi. Zatim ću dodati 2 žličice octa i 2 žlice ulja koje će dati dodatnu elastičnost ovom tijestu. To ću dodatno promiješati, a tek onda na samom kraju dodati 135 ml tople vode. Vodu možete dodavati postepeno ili se odjednom ako miješate sa miješalicom za tijesto. Nastavite tijesto mijesiti rukama i pritom uzmite u obzir da će vam trebati 10 minuta za kvalitetno tijesto. Nemojte se žuriti ili odustati jer je ovo ujedno i najvažniji korak. Kada ste dobili glatko tijesto, prebacite ga na radnu površinu i razdijelite na 8 jednakih dijelova kao i ja u ovom videu. Možete koristiti vagicu ako vam jednostavnije. Svaka osmina trebala bi biti teška oko 55 grama. Uzmite jednu posudu sa širokim dnom i stavite u nju 2 dl ulja. Od tijesta oblikujte kuglice, zatim valjak, te ga uronite u posudu sa uljem tako da je svo tijesto nauljeno. Pokrijte posudu sa folijom i ostavite da ostaje sat vremena, a tepsiju nauljite sa 3 žlice ulja. Ja ću pripremiti moj omiljeni burek sa sirom, pa sam za ovaj recept pripremio 750 g sira, jedno veliko jaje i 8 g soli, no vi možete koristiti nadjev onako kakav vi volite. Nakon sat vremena tijesto je tako mekano i elastično da osjetite kako se samo rasteže pod vašim prstima dok ga vadite iz posude. Lagano dlanom stisnite tijesto te ga počnite razvlačiti pokretima naprijed-nazad. Vidjet ćete sami da nije potrebno ni snaga ni vještina za ovaj recept. Ovo zaista mogu i mala djeca. Ako osjetite da vam prsti više ne klize po tijestu, umočite ih u posudu sa uljem i nastavite. Nevjerojatno je jednostavno razvući tijesto toliko tanko da je prozirno baš kao da ste ga razvlačili uobičajenom metodom. Burek sa sirom iznimno je popularan na cijelom Balkanu. U Bugarskoj se zove banica, a u Rumunjskoj placinta. Pišite mi u komentare kako se burek sa sirom zove u vašem kraju jer me baš zanima. Na ovaj način možete spremiti sve bureke bez obzira na punjenje. Kada ste nadjenuli tijesto, zamotite ga poput cigare i zarolajte u obliku puža te stavite u tepsiju. Kao što možete vidjeti, na krajevima nema nadjeva kako ne bi ispadao van, pa sami odlučite želite li rezati krajeve ili ne. Sada tijesto zarolajte u obliku puža te stavite u nauljenu tepsiju. Ako vam se sviđa ovaj recept, ostavite like i komentar. Ako smatrate da sam zaslužio, pretplatite se na moj kanal kako bi dobili obavijest o novom videu. Prije samog pečenja premazao sam burek sa uljem za zlatnu koricu, no vi ne morate ako ne želite. Burek pecite 45 minuta na 220 stupnjeva. U opisu ispod videa možete naći detaljan popis sastojaka za ovaj recept, a ako imate pitanja napišite ga u komentaru. Do gledanja i dobar vam tek!